izvanredne situacije koju imamo u Slavoniji, ali koja se vrlo brzo širi po zadnjim podacima već je na području i Sisačko-moslavačke županije. Riječ je o afričkoj svinjskoj kugi, kako bi ljudima pojasnili u najkraćim mogućim crtama o čemu je riječ. Pokazat ću fotografije iz Podgajaca, jednog sela na području Vukovarsko-srijemske županije, koje će reći puno više od riječi pustih gospodarstava farmi, a nažalost, evo sad svjedočite i ovoj pošasti. Može čuti, čuli bi se glasovi i krikovi očaja koje prate suze, čule bi se frustracije i ogromno nezadovoljstvo, pa čak i prijetnje zbog ovoga što je zadesilo Slavoniju. Nažalost, uz ovo sve skupa, svake godine imamo neke probleme koji terete i opterećuju seljaka. Međutim, ono što je neshvatljivo, što je nemoguće prihvatiti, da iz godine u godinu, sukladno kako sam prošli tjedan na tiskovnoj u Zagrebu na ovu temu rekao, da hrvatske vlade vode politiku kuglice sladoleda, gdje apsolutno ni dan danas ljudima, u trenutku dok ljudima ubijaju ono što su ulagali svoje vrijeme, svoje emocije, svoju energiju, da ni dan danas ne znaju s čim se suočavaju, hoće li dobiti naknade, kakve će one biti. Ponovno dovode ljude do očaja da je ovako ispražnjenu i raseljenu Slavoniju, da ljudi promišljaju i zatvaraju svinjce. Zaključak nas u Domovinskom pokretu je sljedeći. Hrvatski seljak mora biti zadovoljan i siguran da se u Hrvatskoj državi cijeni njegov rad i da ne postoji nikakva kuga koja može dovesti u pitanje egzistenciju hrvatskog seljaka. Hrvatska država mora živjeti vrijednosti gdje se cijeni ono što je osnovno, ono bez čeg se ne može, a u usporedbi kuglice sladoleda, mesa, mlijeka i žitarica, jasno je bez čeg se ne može. Na ovu temu osigurajte ljudima pravične naknade, nemojte da ljudi dižu ruku na sebe, ne daj Bože na druge, nemojte da ljudi nastave zatvarati svoja gazdinstva, svoje farme i da traže egzistenciju u drugim državama. To je ono što godinama hrvatska vlast, hrvatske vlade, nažalost, čine. Danas na sastanku netom pred ovu tiskovnu konferenciju donijeli smo odluku gdje je svaki predsjednik županijske organizacije Domovinskog pokreta dobio zadatak da na županijskoj razini inicira izvanredne sjednice županijskih skupština na ovu temu. Ovo je tema biti ili ne biti za Slavoniju. Postoje što najgore egzaktni podaci o broju eutaniziranih svinja. U Hrvatskoj u Slavoniji vlada kolaps. Ono što znamo da je na području Vukovarsko-srijemske županije nešto više od 152.000 svinja, da se preko 1600 domaćinstva bavi svinjogojstvom. Dakle, ponavljam, preko 1600 domaćinstava, što uopće nije mala brojka. Međutim, ono što znamo i što i očekujemo danas zadnje informacije na tu temu, da je došla i šuška se o nalogu da će se morati eutanazirati i zaražene, ali i nezaražene svinje. Jer ova bolest zahtjeva da se nekoliko godina ne smije obavljati ta ista djelatnost. Možete misliti koji će to šok i udar biti na Hrvatsku. U tom smislu, jedna neiskoordinirana akcija, nepripremljenost stručnih službi Republike Hrvatske, ali u konačnici ono što je najvažnije, jedan ogroman, ogroman stres za i onako malobrojne Slavonce koji bojim se da sa ovakvim vladama i sa ovakvom nebrigom ne mogu zadržati više ovakvih udara i ovo je definitivno linija ispod koje ne smijemo ići.